U dvoboju drugog kola najvišeg ranga hrvatskog futsala, Olmissum je na svom ribnjaku dočekao Uspinjaču Gimku. Nakon visokog poraza protiv branitelja naslova prošlo kolo, zeleno-plavi konsolidirali su svoje redove i slavili protiv povratnika u ovaj rang natjecanja. Omišani su tijekom čitavog susreta imali rezultatsku prednost, bili su bolja momčad i na koncu su zasluženo ostvarili pobjedu. Prvu ozbiljnu šansu na utakmici pišemo domaćoj momčadi preko Bukoveca, koji se lijepo oslobodio svog čuvara i tukao prvi kut, spreman je na takav udarac Vuković na vratima Uspinjače Gimke. No, niti vratar takvog kalibra kao Vuković nije mogao spriječiti dva brza pogotka domaćih malonogometaša. Prvo je Juretić za 1-0 pogodio nakon što je sve na desnoj strani terena napravio Iro Olavi. Da bi se nedugo zatim, na identičan način i Sekulić upisao strijelce nakon što je postavio nogu na drugoj stativi, ovog puta asistenciju pišemo Bruni Žiliću. Deset minuta čekali smo na prvu pravu šansu gostiju. Lijepo dodavanje Crnčevića za izravan udarac ostaje 2-0. Selimo na desnu stranu terena i novu priliku Olmissuma. Lijepo je tukao Josip Jurlina, a lopta je prohujala pored obrane Gimke i u konačnici zatrsla vratnicu. Uslijedio je potom period igre u kojem smo vidjeli čak 4 pogotka u svega 6 minuta. Gimka je do prvog gola stigla nakon izravnog udarca Ciglera i slobodnog udarca, kojeg brani Čizmić, no Crnčević na pravom mjestu i posprema loptu u mrežu. Olmissum nije ostao dužan, Olavi Iro nakon asistencije za Juretića u uvodu utakmice, sada je stigao i do pogotka nakon akcije koja neodoljivo podsjeća na prošlu sezonu, kada su Omišani na takav način lomili protivnike. Svoj drugi pogodak na utakmici Sekulić daje u 18. minuti, a dojam je da u ovoj situaciji potpuno pala koncentracija domaće obrane u kojoj su dva igrača izašla na Žilića i pustila takvog samog Kusturu koji je loptu proslijedio Sekuliću za novi pogodak. Do kraja poluvremena upisali smo još i ovaj zgoditak Gimke u akciji koju bi ukratko opisali Franjo Matković počinje, Frano Matković završava. Na odmor se tako otišlo sa rezultatom 4-2. Nastavak utakmice bolje otvorio domaćin, blizu hetrika bio je Sekulić nakon što je sjajno izbacio svog branića iz ravnoteže. U ovoj se utakmici još jedan asistent upisao u strijelce, Jeremy Bukovec u 27. minuti zabija za posljednji gol Olmissuma na susretu, ponovno je zgoditku kumovala greška obrane Uspinjače. Domaći igrači potom su prepustili posjed lopte gostima, kojima pišemo tri velike prilike. Prvo je izravan udarac iz prekida obranio Čizmić. Zatim je spomenuti vratar svoju sjajnu večer nastavio i idući napad, kada nakon utrčavanja u prazan prostor tuče Davidović, da bi Gimka i sa igračem više u polju pokušao iz neposredne blizine, a lopta odlazi pored vratnice. Rizik su gosti preuzeli zadnji dio utakmice, a u takvoj situaciji Šundov koristi obranu Čizmića nakon udarca Matkovića i postavlja konačan rezultat. Do kraja utakmice upisali smo još i ovu priliku Sekulića, no rezultat se nije promijenio, ostaje Olmissum 5, Uspinjača Gimka 3. Domaći igrači ovom su pobjedom došli na 6. mjesto prvenstvene tablice, a priliku za dodatni skok imat će iduće kola protiv Torcide u dalmatinskom derbiju. Uspinjača Gimka će pak s jednim remijem i jednim porazom na svom terenu dočekati makarsko novo vrijeme.